Dobar dan svima. Ovu situaciju u HEP-u smo već mjesecima upozoravali da je u izuzetno teškoj situaciji i da je glavni odgovoran za ovakvu situaciju upravo Andrej Plenković, koji je uspio na čelo najvažnije energetske kompanije postaviti nekretninskog mešetara Franu Barbarića. To je osoba koja se nikad nije bavila sa energetikom i kada usporedite uprave najvažnijih energetskih kompanija tipa Francuske ili Finske, u tim odborima, odnosno u tim vijećima se nalaze osobe koje su ili strojari ili inženjeri ili osobe koje su vodile ogromne sustave od strateške i nacionalne važnosti za gospodarstva tih zemalja. Frane Barbarić to sigurno nije. Ono što je ključno pitanje od tih 900 miliona eura, skoro milijardu eura što će se sada dokapitalizirati jest šta mi to stvarno financiramo? Koliko su stvarno cijene od energenata koje su bile zamrzavane, odnosno regulirane, nešto što će sada građani platiti? A koliko su zapravo korupcija i nepotizam i troškovi nastali na temelju tih radnji? Jer moraju naši građani znati da će platiti milijunske iznose što je Frane Barbarić dao ugovore izmišljenom arbitražeru, gospodinu Mikoljanu, koji je predsjednik nadzornog odbora INE. I on bi nas trebao predstavljati u arbitražnom procesu za termoelektranu Obrenovec u Srbiji. Naši ljudi isto tako trebaju znati, naši građani, da će plaćati milijune kroz ovu sada navodnu dokapitalizaciju za medijske troškove. Mislim, otkud uopće ti medijski troškovi za monopol energetski na hrvatskom tržištu gdje vam marketing kao takav ni ne treba. I onda naši građani plaćaju medijske nastupe i medijske evente na koje HEP onda poziva vladine dužnosnike koji će onda pjevati hvalospjeve i psalme za vladu Andreja Plenkovića. Naši ljudi također trebaju znati, evo, čuje se da od svih uvala na teritoriju Republike Hrvatske, od svih otoka, se rade podzemna kabliranja za građevinskom kooperantu od Frane Barbarića na Hvaru, Metkeru, Čurinu. Kako to baš njemu se, tom građevinskom kooperantu, zašto se takve stvari ne rade na Visu, na Korčuli ili recimo u Lici i ostalim krajevima koji su teško dolaze do priključaka električne energije. Također se čuje da zauzvrat upravo taj Metkior Čurin u jednoj od uvala na sjeveru Hvara gradi vilu s bazenom Frani Barbariću. To je ono što naši građani navodno financiraju, pa neka se i to istraži. A danas Tehnos sindikat organizira prosvjed, negdje oko 4000 ljudi unutar HEP-a je potpisalo zahtjev da su nezadovoljni sa radom u HEP-u i sa nezadovoljni su sa uvjetima. I onda je postavlja se pitanje na šta se troši taj novac. Ne trošiš ga na infrastrukturu jer na mreža ne valja, ne trošiš ga na ljude jer će ti danas prosvjedovati, na šta trošiš onda? Gdje je taj novac nestao? Pa nisu to samo energenti, jer dan danas nije razjašnjen misterij kako je prošle godine HEP na čelu sa Šambićem kao članom uprave i sa Barbarićem odbio javnu ponudu nabavke plina od dobavljača koji je bio puno jeftiniji nego PPD. Zašto su to napravili? I zašto su onda unaprijed platili PPD-u, a kasnije se zadužili kod države i kod komercijalnih banaka? Odbili su sve jednu investiciju, da ne govorimo o termoelektrani Rijeka, da ne govorimo o hidroelektranama oko Zagreba, da ne govorimo da sunčane elektrane, jedan Maribor ima više sunčanih elektrana nego što to ima Hrvatska, o Sloveniji da ne govorimo. A sunce je itekako resurs kojeg imamo više nego Slovenija. O zapadnoevropskim zemljama da ne govorimo. Da ne govorimo o financiranjima gradskih četvrti gdje se nalazio Frane Barbarić kao predsjednik uprave HEP-a. Da ne govorimo o troškovima koji su nastali gdje je financirao svoju miljenicu Vanju Vardu kad ju je slao tamo u Istru po skupocjenim hotelima sa 5 zvjezdica dok ljudi gladuju u Banovini. To je ono što naši građani plaćaju sa ovim troškovima. To je ta dokapitalizacija. Ovo je sada izvanredan trenutak da se kroz energetsku sada krizu pod navodnicima plate troškovi neučinkovitog upravljanja koji su nastali isključivo na temelju nepotizma. To su troškovi koje mi danas plaćamo. Naša bojazan dodatno na što je rekao kolega Petrov jest kada imate Gorana Granića koji se nalazi u nadzornom odboru. Ta osoba je bila prilikom svake privatizacije kompanije u Hrvatskoj. Kada se privatizirala INA i tamo je bio prisutan. Kada se privatizirale ostale energetske kompanije i tamo je bio prisutan, danas se nalazi u nadzornom odboru HEP-a. Nije to slučajno.
Nije prvi put da, da se govori o privatizaciji te najvažnije energetske kompanije koje ko jastrebovi lešinare. Taj novac nestaje. Mi smo govorili da financijski je pred bankrotom, odnosno u bankrotu HEP, već prije nekoliko mjeseci bio. I sad iste te troškove koji nestaju kroz ove projekte koje sam vam rekao, koji uopće nisu ključni za HEP, marketing ne bi trebao ni postojati u jednoj firmi kao što je HEP, i to je izmišljotina od, od HNS-a, nestaju novci. Niti ima novac za infrastrukturne projekte, niti ima novac za ljude, ali za, za, navodno čuje se, za kuće s bazenom na sjevernom dijelu Hvara, za Franu Barbarića ima. E, to je ono što mi financiramo. To su novci koji nestaju. Pa kako to on može biti za vilu Frane Barbarića? Evo, istražimo svi te podzemne kanale koji se iskopavaju Metkiru Čurinu, to su više milijunski troškovi priključenja. Danas, kada novaca nema, i istražimo kako se onda ta vila s bazenom gradi na sjeveru Hvara, s bazenom gdje nema ni građevinske table, pitanje je da li ima uopće građevinske dozvole. E, tu nestaje novac. Pitanja?